Evo, dobio sam informaciju da je 52 kandidata. 52. Znači, prva poruka za sve koji bucaju gluposti o tome da nam Ustavni sud ne treba, ljudi koji se razumiju u pravo i žele biti Ustavni sud s tolkim interesom, vjerojatno šalju poruku da Ustavni sud bitan i važan. To je poruka broj 1 za ove koji ne bi htjeli da Ustavni sud postoji ili za kršitelja Ustava za kojeg su suci Ustavnog suda isluženi kuhinski elementi. Ili su možda konjske muhe i buhe. To ljudi kad budu izašli na predsjedničke izbore moraju znati šta netko ko brine o usklađenom djelovanju institucija misli o ustavnoj kategoriji, a ustavna kategorija je Ustavni sud. Znači, ako neko ko je pokazao da nije predsjednik svih građana, to je Milanović, i kojeg sad mu odgovaram ovo za jučer, sam ga porazio 2016. formalno, 2024. neformalno, sa osobitim zadovoljstvom, upućujem hrvatsku javnost da ne zaboravi na flagrantno kršenje Ustava, ponašanje van svih okvira koje Ustav nalaže predsjedniku Republike, pristranost u parlamentarnim izborima na način da se protuustavno dolazi na politički skup njegove partije, SDP-a, dakle, svi ovi koji su ga tamo dočekali i pljeskali, no isto su kršili Ustav, to uopće nema nikakve dileme. I moramo to ponavljati da ne bi sada ova šutnja i zaborav i neadekvatna analiza te situacije koja je izostala u hrvatskom političkom prostoru, zadnja tri mjeseca postalo kao što je nešto normalno. Dakle, neko ko za ustavne suce govori da su nekakve stajske buhe, muhe ili što su, nema što raditi u hrvatskim institucijama. Vjerujem da će hrvatski građani to vidjeti i pokazati na izborima kad se bude biralo novog predsjednika Republike. To je broj jedan. Što se tiče ustavnog suca i dogovora, to će sve dogovoriti u jesen. Sabor ne radi pauze, nema nikakve tu posebne žurbe. Rok koji su aktualni ustavni suci na dužnosti je prosinac.